ne citiraju zbog gluposti. A Sudsko vijeće mehanizma za međunarodne kaznene sudove odobrilo je privremeni boravak na slobodi bivšem pomoćniku šefa službe državne bezbjednosti Srbije Franku Simatoviću do 19. siječnja iduće godine. Simatović ima pravo da boravi u Beogradu te da bude u kontaktu sa advokatom. Zabranjeni su mu kontakti sa medijima. Garancije za njegovo privremeno puštanje dale su vlada Srbije te Nizozemska. Nije precizirano da li je već pušten. Bivši šef službe državne bezbjednosti Srbije Jovica Stanišić i Simatović optuženi su za progon, ubojstvo, deportacije i prisilno premještanje hrvatskih i muslimanskih civila tijekom ratova u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini od 1991. do 1995. godine. Pratite naš programski sadržaj na YouTube kanalu TV1 HD. Najaktuelnije vijesti, ozbiljni sagovornici, provjerene informacije.